Dakle, na čelu vijeća ministara trebao bi biti Hrvat, ali iz nekih stranaka se još postavlja pitanje ko je pravi. Sam ovlašten u ime predsjednika HSP-a i predsjednika SDA da na predsjedništvu izađem sa imenom mandatara koji bi upravo zadovoljavao ove kriterije kao nestranačka ličnost, i to je profesor dr. Slavo Kukić.